Biskup Ćiril Banić, šibenski biskup, bio je od 1951. pa do 1961. godine. Djelovao je u teškim vremenima za katoličku crkvu. Nije bilo lako. To su bila teška vremena. 1951. kad je započela njegova biskupska služba, bila je godina i one dvije ili tri i one godine sljedeće bile su teške godine, posebno za crkvu. To je vrijeme kada je se odvijala takozvana kršćanska kriza ili problem koji su onda iskoristili i usmjerili protiv pape, protiv Vatikana i kod nas usmjerili protiv crkve, svećenika, posebno biskupa. A zatim je iza toga je došao i drugi veliki problem, a to je koji se u stvari cijelo vrijeme vukao i poslije Drugog svjetskog rata, htjelo se crkvu odcijepiti od Vatikana, proglasiti narodnom crkvom. Znamo kako se tu suprotstavio blagopokojni, blaženi Alojzije Stepinac. I upravo u to vrijeme, kad je naš biskup preuzeo biskupiju, taj problem bio još žešći. I znamo da je u jesen 1952. da je biskupska konferencija upravo pod hrabrim stavom biskupa Banića donijela odluku da se ne smije svećenik upisivati u društvo katoličkih svećenika, udruženje koje je onda tada osnivalo se. Jasno, to je imalo teške posljedice za biskupa, progonstva, napadi ovdje u Šibeniku, deportacije u Split, pa u Zagreb, pa opet iz Drniša natrag kad se vraćao. Dakle, sve su to bile teške posljedice tako jednog otvorenog i hrabrost stava naše biskupa. A to je ulijevalo onda hrabrost i nama svećenicima, i vjernicima, a onda i bila podrška svim ostalim biskupima u Hrvatskoj. O biskupu Baniću najbolje govore riječi izrečene na njegovu pogrebu. Pokojni Rudolf Pijan, koji je upravljao biskupijom između 1947. do 1951. on je na oproštajnom govoru ovdje u katedrali prigodom pokopa pokojnog biskupa Banića, on je napisao i ove riječi. Tvrd kao gora, ispod koje leži njegov rodni kraj, jak, otporan, bez najmanjeg popuštanja ili kompromisa. Spreman podnijeti najgore, kada je bio uvjeren da radi, jer mu biskupska savjest to diktira. U njegovom životu i djelovanju opstojala je samo jedna linija, jedan pravac, jedna crta, sentire cum ecclesia, vivere cum ecclesia, osjećati, misliti kako crkva misli i osjeća, živjeti za crkvu. Mislim da su te riječi najbolja potvrda desetogodišnjeg biskupovanja našeg velikog pokojnog biskupa Banića. Biskup Banić na Don Franu Šimata ostavio je velik trag. Ja sam u njemu gledao zaista hrabrog čovjeka, hrabrog velikog biskupa koji je bio spreman za svoju crkvu, za svoju vjeru, za svoju biskupiju, položiti život u svakom trenutku svoga života. Njegova odlučnost, znao je šta treba raditi, kako treba raditi, a nije se bojao posljedica i koje su mu neprestano prijetile, nije se bojao, bio je spreman na svaku žrtvu koju treba podnijeti kao biskup, kao svećenik, kao onaj koji brani i Božja i crkvena prava. Ćiril Banić bio je čovjek jakog karaktera. To je sve davalo jednu kompletnu osobu, ali je na srcu nosio tu ljubav prema crkvi,
a onda i prema svojim svećenicima. On je meni dao prvi dekret kao mladom svećeniku, da pače još teologiju nisam je ni završio, gore u Vrpolju. I svaki puta kad bi došao kod njega, pitao bi me, Don Frane, kako si? A znao je on, nakon rata, ja sam prvi svećenik koji sam došao nakon 20 godina u Vrpolje, znao je on kako je to teški teren bio i teški život. Ja bi uvijek rekao, oče biskupe, dobro je. Jednom je rekao, uvijek govoriš dobro je, a ja znam da nije. Dakle, bio je svjestan teškoća svoga života kao biskupova i svećeničkog, ali evo suosjećao je sa svojim svećenicima. Uvijek je znao postaviti ono pitanje, briga za crkvu, za vjernike, za zajednice po našim župama. Don Frane, a kako nauk kršćanski? Briga da se prenese vjera, da se djeca odgajaju u vjeri. Dakle, zaista je bio pastir svoje crkve i svojih svećenika. Tražio je uvijek da se izvršavaju obaveze, svećeničke obaveze, dužnosti svećeničke, da se navješta evanđelje, pa i u žrtvu i neprestano pregaranje. Znanstveni skup posvećen biskupu Baniću održat će se u iduću subotu u Katoličkoj osnovnoj školi. U povodu 50. obljetnice smrti monsinjora doktora Ćirila Banića htjeli smo dostojno se spomenuti ovog velikog čovjeka, biskupa šibenskog, koji je bio od 1951. do 1961. biskupom šibenskim. Simpozij smo organizirali u 3 dana, 11. studenog, imat ćemo svečanu akademiju, 12. studenog znanstveni skup sa 14 tema, gdje ćemo osvijetliti lik i djelo biskupa Banića kroz porijeklo i tijek života, svećeničke službe koje je obavljao, vrijeme u biskupa Banića, crkvene prilike, biskupijske okružnice, imamo i svjedočanstva živih svjedoka, dakle ukupno 14 tema i 13. studenog slavit ćemo svečanu svetu misu za biskupa Banića.